Odakle ste? Zagreb. Vi ćete vjerovati, idem raditi. Idem raditi, vodim vlasnici raditi. I ne sviđa mi se posao uopće, ali moram raditi. A inače se bavim umjetnošću od svoje 7. godine. A malo jače mi kažete. Ja mu nudim ovaj... Velim, bavim se umjetnošću od 7. godine. To mi je urođeno. Nisam završio likovnu akademiju, pošto sam morao raditi. Inače je... Sam umjetnik. Nisam, ne mogu se smatrati umjetnikom, ja sam amater. I koje je cijenjeno ime? Zlatko mi je ime, a pošto sam se bavio i plesom, kao takvom vrstom umjetnošću, ovoga, imam umjetničko ime Soni. Soni, što znači na japanskom svjetlost. Evo, i moje ime na arapskom znači svjetlost. Eto, dvije svjetlosti su se tako je. Spojile. Samo velim, ovdje se to ne cijeni, a ja baš pokazujem i dokazujem da bez škole čovjek može raditi stvari koje neko prodaje. Škola je papir za zaposlenje. Koji tako prodaju svoje znanje, u stvari to nije njihovo ni znanje, to je njihovo umijeće. Umijeće je da ovaj narod ovoga okrećuju prema sebi. Tako na neki je, način. Tako je. Okrećuju prema sebi jer hoćuju da svi budemo jednaki, da budemo svi jedni. Da izgubimo, individualnost. Da nema razlike među ljudima, znači da nema razlike, da smo svi jednaki, da se svi ponašamo jednako i tako dalje. Znači, ako ja imam 57 godina, moram nositi odijelo, jer ispod 50 godina nema šanse da se ne može nositi odijelo. Svađate? Svađam, kako ne. Znači, stavljaju neke svoje neke ideje. Okove. Okove i tako dalje. Izmislili su tu koronu, ja, hvala Bogu, nisam imao. A zašto nisam imao? Samo inicijativa čovjeka je jača od bilo kakve korone. Samo sigurno. To je, na primjer, sada ovo. Ja znam da idem raditi, a radim stvari koje rade u školi, na primjer, evo. Je li istina? Da. Znači, ovo bi radili u školi. Ja bi mogao predavati umjetnost što se toga tiče. Jer imam to u malom prstu.